Ovo će se patiti do dođe. Gledaj, stoji gore, pa je lud. On će to napraviti, 100%. Majko moja. Je atmosfera uzavrela. Tamo nas čeka naš Petar Vlahov sa najnovijim informacijama. Branitelji su na Markovom trgu od cijeli dan, on ih prati. Petre, što se događa? Pa da, prije nekoliko trenutaka bilo je uistinu dramatično. Tu iza mojih leđa specijalne postrojbe, odnosno interventne postrojbe policije krenule su prema ulazu u crkvu. U crkvi su inače invalidi i branitelji u kolicima. Došlo je do naguravanja na samom pragu crkve, na ulazu. Onda su u jednom trenutku stigli svećenici koji su smirili situaciju. Različito se tumači intervencija policije. Neki smatraju da policija ne može ući u crkvu, dakle ne može privoditi branitelje koji se u nju sklonili. Drugi pak tvrde da policija to može učiniti. Neki su opet tijekom dana govorili da intervencija, dakle privođenje ne može biti u noćnim satima, da će se čekati jutro. No u svakom slučaju, sada je situacija sljedeća. Svećenici razgovaraju sa braniteljima, razgovaraju tu i sa pripadnicima specijalne policije. Ali ono što je uistinu dramatično, što sam vam prije nekoliko trenutaka vidio ovdje ispred crkve Svetoga Marka na zgradi, na samom rubu zgrade pojavio se čovjek koji je sjedio i prijetio skokom, dakle samoubojstvom. Kako se on našao gore pored svih ovih kordona policije, to je sada teško reći. On sada šalje neku poruku, nešto govori, ali to je teško sad u ovom trenutku razabrati i razumjeti. Inače, dio sada policije izlazi iz ovog ograđenog prostora i vjerojatno će se pokušati uputiti prema ovoj zgradi gdje sjedi čovjek koji, kao što sam rekao, prijeti
skokom. Za sada razgovori još traju, ja ću samo kratko podsjetiti. Ovdje je zapravo napeto od samih jutarnjih sati. Branitelji su najprije došli dati potporu radnicima Imunološkog, radnicima RIZ-a. Kada su se radnici sa spomenutoga prosvjeda razišli, branitelji su ovdje ostali. Ostali su sa pripremljenim stolovima, ostali su ispod suncobrana i tražili razgovor sa premijerom Zoranom Milanovićem. Sada se čovjeku koji sjedi na rubu zgrade obraća Josip Klem. I pozvao ga je da siđe. Gospodin Jukić poziva, čini se da je riječ o branitelju, poziva ga imenom i moli ga da siđe sa vrha zgrade. On za sada odbija sići, rekao je da nema razgovora, da on ostaje do daljnjega. Naravno, to je očito revolt za sve ovo što se danas događalo ovdje na trgu i to se dogodilo u trenutku kada je policija krenula prema ulazu u crkvu i krenula privoditi branitelje. Ponovit ću kratko, dakle, branitelji su tijekom dana očekivali na razgovoru premijera Zorana Milanovića. On je prilikom dolaska u zgradu tek ih pozdravio, mahnuo rukom. Danas je tijekom dana otišao za Rovinj, tamo je imao sastanak. Dakle, nije bilo mogućnosti danas da se premijer Milanović susretne sa braniteljima, a zapravo taj službeni susret čeka se gotovo 200 dana. Sve to kulminiralo je u poslijepodnevnim satima kada su prilazi trgu Svetoga Marka blokirani u takozvanim policijskim prstenovima. Ovdje se mogu kretati samo novinari, mogu se kretati samo građani, stanari koji žive na trgu u Svetoga Marka, odnosno u blizini. Ali po svemu sudeći, kakva je sada situacija, neće biti mirno ovdje. Branitelj sada nas mole da ugasimo, odnosno novinari da ugase reflektore. Što su poslušali? Recite. U ovom trenutku branitelji pokušavaju svoga kolegu uvjeriti da ne počini samoubojstvo, odnosno da ne skoči sa vrha zgrade na kojoj još uvijek sjedi. Sada branitelji u pratnji policije pokušavat će se popeti. Čini se da se to događa sve na krovu zgrade Skupštine grada Zagreba. Ovome što vidimo, čovjek sa vrha zgrade izgleda ipak odustaje od svoga nauma i nadamo se da su pregovori protekli uspješno. Ovdje i dalje napeta situacija, dakle sve ono što se događa na jednom kraju Markova trga, događa se na drugom dijelu Markova trga, policija i dalje u pripravnosti. Dio branitelja je na ulazu u crkvu, a kao što sam rekao, branitelji, invalidi u kolicima nalaze se unutar crkve. U ovom trenutku dio specijalaca, odnosno grupa po grupa, napušta prostor ispred crkve Svetoga Marka.
Teško je zaključiti je li ovo kraj akcije, je li se odustalo od privođenja branitelja i hoće li završiti na ovome da će branitelji noć provesti unutar crkve Svetoga Marka. Inače treba podsjetiti, prije nekoliko godina prosvjed ovdje na Markovu trgu imali su bivši pripadnici specijalne policije. On je trajao 600 dana. Odvijao se na sljedeći način. Pripadnici specijalne policije, dakle umirovljeni pripadnici specijalne policije, tijekom noći boravili su i spavali ovdje u župnom uredu, u crkvi, a tijekom dana prosvjedovali su na Markovom trgu. Hoćemo li taj model, hoćemo li to vidjeti i u ovom slučaju? Naravno, saznaćemo uskoro. Dio specijalne policije se odmaknuo od vrata crkve, ali nekih 10-20 policajaca stoji odmah ispred na ulazu u crkvu. I dalje se odvijaju pregovori. Sa zapovjednikom policije razgovara svećenik. Pokušat ćemo se približiti i doznati sadržaj razgovora, iako je to uistinu teško. Ulaza je policijski kordon. Prije samo nekoliko minuta ovdje je bilo više od 20-ak. Ovdje je bilo više od 20-ak policajaca. Treba spoljeti ono šta je odlaze, ali se opet... Čovjek je okej, nije ništa čudno, sve u redu. Pregovori još uvijek traju. Da, branitelj koji je bio na krovu sišao je i ulazi sada u ovaj štićeni prostor u pratnji kolega suboraca. Nije priveden. Uputio se prema ulazu u crkvu. Barem ovaj dio drame, čini se, za sada sretno je završio. Kordon policije je propustio branitelje i oni, kao što vidite, ulaze ponovno u crkvu. Kažem, za očekivati je, s obzirom na ovu sadašnju situaciju, da će branitelji najvjerojatnije prenoćiti u crkvi. Samo ostaje vidjeti hoće li kordon policije ostati na ovome mjestu. Mada treba reći da je tijekom dana, posebno u kasnim poslijepodnevnim i večernjim satima, doslovno blokirano ovdje središte trga Svetoga Marka, okolne ulice. Sve se to odrazilo i na promet ovdje u blizini trga Svetoga Marka. Uistinu su i brojne policijske snage došle, automobili, kombi, marice, stiglo je i vozilo za specijalne namjene, a ona imaju zadatak blokirati signale mobitela. Tako da je teško očekivati da ova situacija može potrajati dugo i da se ona uistinu može tolerirati. Sada su ponovo uslijedili pregovori zapovjednika policijskoga i Josipa Klema. Ne bi bilo loše još da ostanemo i sa slikom i sa tonom ovdje, jer očekujemo da bi svakog trenutka možda se mogao postići konačni dogovor, pa da barem znamo kako će ova večer na Markovu trgu proći i za branitelje i za policiju. Dio policijskih postrojbi, evo, upravo ponovno dolaze i prolaze pored naše kamere. Doslovno dolaze na dodatne konzultacije. Teško je procijeniti koliko policajaca trenutačno ovdje ima.
ali po svemu sudeći stolice i stolove odnose ovdje sa trga Svetoga Marka. Pomalo mučna situacija koja je kulminirala prije nekih pola sata traje zapravo od ranoga jutra i zapravo rijetki su mogli uopće predvidjeti da će se ovakvo okupljanje prometnuti u doslovno jednu krizu kojoj svjedoči hrvatska javnost evo i sada u ovim trenucima. Ovome možemo dodati da se nekoliko stotina građana okupilo na barikadama, dakle s druge strane Markova trga. Dobar dio je to braniteljske populacije koje se uspije ovdje probiti do Markova trga, pokušati dati potporu kolegama. U večernjim satima branitelj je htio posjetiti, ali zbog barikade nije mogao i umirovljeni general Markač. Ovdje je bio i tijekom dana u više navrata i savjetnik predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović, Ante Deur. On je i sam bio sudionik prosvjeda u Savskoj 66. Dakle, prosvjeda koji traje i trese Hrvatsku već više od 200 dana. Branitelji cijelo vrijeme pozivaju se na dijalog, traže dijalog sa premijerom, ali i traže smjenu resornog ministra Freda Matića i njegovih pomoćnika. Kao što znamo, to traje punih 200 dana, a ova današnja situacija ovdje na Markovu trgu čini se kulminirala je. No sudeći prema ovome što sada vidimo, bitno je mirnije nego prije pola sata, pa ćemo možda optimistično zaključiti da bi ova večer mogla završiti mirno. Predlažem da se uključimo još malo kasnije tonski, a da pokušamo dobiti ili nekoga od sugovornika ili točniju informaciju što je dogovoreno. Slikom ostajemo na Markovu trgu gdje se događala prava drama. Uživo ju je pratio naš reporter Petar Vlahov. Spriječen je pokušaj samoubojstva. Na vratima Markove crkve i dalje traju pregovori. Markov trg kao da su preplavili interventni specijalci. S njima pregovaraju Josip Klem i Isusovac pater Ivan Mandurić. Nadamo se da će se sve mirno završiti. Slikom ostajemo tamo, a vijesti na 4. programu pratite u 23 sata.